imali kraljeve ovdje već dosta dugo vremena u ovom Saboru, ali u svakom slučaju. Tu je postupak vrlo jasan, dakle, na prijedlog predsjedništva HDZ-a kao vodeće stranke većine, klub HDZ-a će izabrati novoga predsjednika. Stvar je vrlo jasna oko toga. Ja sam potpredsjednik Sabora, pa to sigurno neću biti. Puno ćemo se dogovoriti i ja vjerujem da ćete sve to čuti u ponedjeljak navečer nakon što imamo sjednicu i kluba i predsjedništva HDZ-a. To ste i dobro, može li gospodin Bačić pokrenuti taj proces? Pa ja osobno sam uvjeren da može, a na kraju očito je i premijer isto tako uvjeren da može ubrzati, ne pokrenuti. On je pokrenut odavno. Ne bi se potrošilo 260 milijardi tek tako da nije pokrenuto ništa. Međutim, svi se slažemo i svi mislimo da to treba ubrzati. Prema tome, ja sam duboko uvjeren da će kolega Bačić to itekako uspješno raditi, tim više što on ima veliko iskustvo, on ima političko veliko iskustvo, on ima politički autoritet, ali ima i stručno iskustvo. Pa napokon on je bio ministar upravo tog resora, on je bio ministar graniteljstva, ako se sjećate, prema tome on itekako dobro zna i resor i poznaje sve probleme, a uvjeren sam da svojim organizacijskim sposobnostima, koje je također pokazao između ostalog i vođenjem kluba HDZ-a u Hrvatskom saboru, da će uspjeti to značajno ubrzati i da će se većina obnove završiti do kraja mandata ove vlade. Da, znači, da je priča o obnove potresom pogođenih područja puno veći zalogaj, ja mogu tako nazvati, od onoga kad je ministar Branko Bačić bio u vladi, poslova koje je tada zapravo obavljao. To je ipak bilo malo lakši izazov za njega. Pa pogledajte, da li je nešto veći ili manji izazov, to je uvijek lako govoriti iz neke perspektive udaljenosti. Naravno da je obnova veliki izazov. Da nije veliki izazov, ne bi se različiti gradovi i područja u svijetu koja su bila pogođena potresima toliko dugo obnavljala. Jer proguglajte malo koliko je trebalo recimo jednoj bogatoj Italiji, velikoj zemlji, bogatoj zemlji, da obnovi Avilu i sve one krajeve oko Avile koji su stradali u katastrofalnom potresu. Češka je imala jako brze, dobre rezultate. Češka nije imala potres, koliko ja znam. I koliko se ja razumijem, tamo su bile poplave. Da, potres je potres. Orkani su orkani, vatre su vatre, ako hoćemo točno govoriti, onda govorimo točno. Što ako ne uspije i hoće li u onom što radi imati odriješene ruke, dakle čija će biti zadnja u cijeloj priči? On će u tome sasvim, ja sam duboko uvjeren, uspjeti, a što znači odriješene ruke? Pa svaki resor do određene mjere ima odriješene ruke, a naravno vlada je kolektivni mehanizam u kojem mora vladati jedan dogovor, harmonija i naprosto međusobno povjerenje u to da svi segmenti vlade funkcioniraju dobro. Kad smo očuli od ministrice bivše Tramišak i gospodina Paladina da to nije bio slučaj, da nisu imali odriješene ruke u svom poslu kad su radili, da nije postojalo povjerenje. To, kako vi gledate to prvo, hajdemo točno reći, prvo to nije ministar Paladina uopće rekao. Otprilike, dakle, ne. Pitali ste me za ministra Paladina, ja vam odgovaram da on to uopće nije rekao. Ministrica Tramišak je rekla da ne zna zašto je razriješena, ali isto tako nije govorila o tome da je bilo ko sputavao u tome, da nije smjela nešto raditi. Rekla da je premijer vam red, to je dobro jasno. I rekla da povjerenja nije bilo. Pogledajte, pa u tome je očito problem.
da je, ako je nestalo povjerenje, onda premijer koji je slično kao izbornik, ja ću ponoviti nešto što sam već rekao, u nogometu. Izbornik je taj koji odlučuje sastav momčadi. Mi se možemo, vi se možete s time složiti s nekim pojedincem ili ne složiti, misliti da je mogao nešto bolje napraviti, lošije napraviti, ali on je izbornik i zato je izbornik. I ako pobjeđuje, ako dobiva utakmicu za utakmicom, Andrej Plenković dobiva utakmicu za utakmicom, onda naravno taj izbornik ostaje. Kad bi on gubio utakmice, naravno izbornik se mijenja. Nakon više izgubljenih utakmica ne bi ni izbornik ostao isti, ali on dobio. Prema tome on mora imati povjerenje i mi moramo imati povjerenje u njegov izbor jer je on izbornik. On je premijer i on bira svoje suradnje. Ima li Zagreb i HDZ povjerenje u vrh stranke? Odnosno, postoji li međusobno povjerenje? To otprilike kao da me pitate ima li Zagorski. Gospodin Anušić je jasno izrazio svoje protivljenje smjeni ministrice Tramišak. Zato vas to pitam. To je njegovo naravno pravo, kao i pravo svakog od nas. Na sjednicama predsjedništva da iskažemo svoje mišljenje, pa mi smo Hrvatska demokratska zajednica, ne zaboravite to, od početka, Hrvatska demokratska zajednica, svako od nas ima svoju glavu, svako od nas donosi svoje odluke, stoji iza svojih odluka i ja tu uopće ne vidim nikakvi problem. Dapače, čini mi se da se namjerno stvara bura u čaši vode. Da se oko zamjene dva ministra sad stvara nekakva velika halabuka. Ja znam da je to stvara i oporba, vama je to interesantno kao medijima, to mi je potpuno jasno, dapače, da to traje što više, a oporbi je to vrlo važno i razni konstrukti koji iz oporbe dolaze, služe zapravo prikrivanju nemoći oporbe koja niti ima konkretno šta za predložiti, niti je išta doprinijela bilo kojem od uspjeha ove saborske većine i ove vlade. Je li oporba ičim doprinijela, primjerice, ulasku u Schengen? Je li ičim doprinijela konstruktivno ulasku u europodručje? Je li ičim konstruktivno doprinijela, primjerice, tome da Borjana Krišto, predstavnica hrvatskog naroda, bude zapravo, možemo reći, premijerka, formalna titula je drugačija, Bosne i Hercegovine. Je li ičim doprinjela to da se izgradi Pelješki most? I tako dalje, sad bi ja mogao nabrajati dalje. Nije. Isključivo kritizerstvo, isključivo lutanja nekakva, isključivo negativizam i naravno sad je veliki problem što se mijenjaju dva ministra u vladi. Pa razne vlade europskih zemalja imaju situaciju da mijenjaju svoje ministre. U nijednoj zemlji, ja vas uvjeram, u nijednoj zemlji se iz toga ne radi takav problem i takva priča kao što se evo sad već 2-3 dana radi kod nas. Ja se nadam da će i kod nas se stvar malo normalizirati što se toga tiče. Vi kažete da je premijer odličan, samo kratko, vi kažete da je premijer odličan izbornik, da dobiva utakmicu za utakmicom, ali očito dobro ne bira igrače. Jako puno ih je mijenjao, vi kažete svugdje se to događa, ali ovo je sad, evo već 22. Ljudi odlaze pod raznim okolnostima, sad nema povjerenja, dakle, ipak možete li priznati da krivo bira, da možda nema dobar radar za ljude? Ajde, malo se raspitajte, recimo, pretprošla slovačka vlada koja je odradila cijeli mandat, koliko se ministra u njoj izmijenilo. Neću vam ja reći. Znači, vi se raspitajte pa ćete vidjeti da to nije stvar samo u Hrvatskoj. U svim zemljama se događa to. U svim zemljama se to događa da se ministri tijekom mandata mijenjaju. Ja ne znam zapravo iskreno rečeno, gotovo ni jednu zemlju u koja je počela u istom sastavu ministarskom da je puni mandat dovršila u istom sastavu. Je li izgubljeno 10 mjeseci sa ministrom Paladinom na čelu resora graditeljstva? Ja ne mislim da je izgubljeno, on je odradio jedan dio posla, isto tako kao što je gospođa Tramišak odradila, isto tako jedan dio posla. Premijer im se opravdano zahvalio na tome, ja mislim da im se svi trebamo zahvaliti na tom dijelu posla koji su odradili i sada će se to malo ubrzati, sada će se to malo aktivirati.
na jedan drugačiji način, pa i ne samo osobno, nisu tu samo u pitanju osobe, to je pitanje i organizacijski nekih promjena koje su očito postale jasne da se trebaju dogoditi i dogodit će se, da bi se ubrzala obnova nakon potresa, jer je to apsolutni prioritet nama u sljedećih godinu i pol do kraja mandata. I mi ćemo to većinom i napraviti. Hoće li vam gospodin Bačić nedostajati u saborskoj klubi? Naravno da hoće, ja mogu osobno reći da hoće, on je bio odličan ne samo predsjednik kluba, nego i saborski zastupnik, ali HDZ je velika stranka, ima puno sposobnih ljudi i bez brige klub će jako, jako dobro funkcionirati, saborska većina će jako dobro funkcionirati i dalje. Gospodine Habijan.